Bok, ja sam Sonja, suosnivačica sam portala Supermame. Danas sam ovdje da vam predstavim lupilu proizvode koje Supermame koriste. Spavanje je jedna od najvećih problema svake mame, a mi smo rutinu uspavljivanja dobili tako da smo našu djecu kupali svaku večer. U pionirskim kupkama ih kupamo recimo 2 do 3 puta tjedno, a svaku večer prije spavanja uvodimo kupanje u toploj vodi. Za kupanje u pionirskim kupkama odabrale smo lupilu proizvode. Imamo lupilu kupku, baš pionirsku kupku i šampon koja nema intenzivan miris, vrlo je nježna i da radi dovoljno pjenice da je čak i u onim najtežim slučajevima kada se djeca baš uopće ne žele kupati, učinimo što zanimljivijim i što atraktivnijim kupanje u kadici. Temperaturu vode zavisi i od dobi djeteta, ali kada se radi o jako maloj djeci, treba otprilike 37-38 stupnjeva. Morate jako paziti da ne bude pretopla voda jer bi to mogla stvoriti kontraefekt kod bebe. A ako dijete ima malo osjetljiviju kožu, onda u tom slučaju je bolje malo hladniju vodu, po tim mislim 36-37 stupnjeva, znači razlika je u par stupnjeva. Što se tiče samog mjerenja temperature vode, možete koristiti različite vrste termometara, a postoji i kade koje imaju u sebi senzore pa vam i same daju do znanja kolika je otprilike temperatura vode. Nakon što bebicu okupamo, a otprilike kupanje traje nekakvih 10 minuta, kod ovih starijih malo i duže, nježno ih umotamo u ručnik i poslije toga slijedi masaža tijela. To je mislim svima najdraže, pa tako i našim malim bebama. Otprilike masiramo sa kremicama za njegu kože, a to je, mi smo odabrali opet iz lupilu asortimana kremicu. I sa tim losjonom smo vrlo često i jednom i drugom sinu prvo masirali stopala i onda od stopala polako prema glavi. To ih otprilike umiruje, vrlo često to radimo uz nekakvu glazbu nježnu, tako da se bebe smire, da osjete da nakon toga slijedi hranjenje i spavanje koje se nadamo da će trajati što duže.